Međunarodni dan učitelja obilježava se na današnji dan. U sklopu studijskog putovanja organiziranog u povodu proslave njihovog dana, nastavno osoblje osnovne škole Kralja Tomislava iz Našica odlučilo je posjetiti Slavonski Brod. Posjetili su tvrđavu Brod i dalje najveću atrakciju u gradu. U tvrđavskoj ljekarni mogli su doznati sve o nekadašnjim načinima liječenja, u zatvoru sve o mučenjima i zatvaranjima neposlušnika u 18. stoljeću, a u kovačnici sve o tajnama starog, gotovo zaboravljenog zanata. Evo ga. Znači, sad radimo kapicu. Uslijedio je potom obilazak prvog i za sada jedinog muzeja tambura na svijetu i sudjelovanje na prvoj edukacijskoj radionici. Uspjeli smo, znači, preko Ministarstva turizma, Turističke zajednice Republike Hrvatske dobiti određena sredstva, tako da ćemo ovdje imati, znači, glazbene radionice, to je nekih 20-ak radionica za organizirane grupe turista. Znači, cilj nam je što više promovirati naš muzej tamburice, pokazati što to imamo, kako se tamburica razvijala kroz povijest i na kraj krava na taj način isto privući što više ljudi koji će obići i muzej, ali obići našu tvrđavu i naš grad. Učitelji, nastavnici i ostalo osoblje osnovne škole Kralja Tomislava tako imalo prigodu proći kroz povijest tambure i tamburaške glazbe kroz stalni postav izložbe. Članovi Brodske udruge tamburaša održali su i radionicu o izradi tambure. Znači, bitno je da je trup tambure ili tijelo tambure da je dosta čvrsto, da ne dođe do savijanja. Inače, tambura ima sve metalne žice i znamo da je puno veća napetost nego na gitarama i na ostalim instrumentima. A nakon što su razgledali izložbu te usvojili znanje o izradi instrumenta, bilo je pravo vrijeme i da čuju kako zvuči pravi tamburaški sastav ovoga puta, Širok šor. Slavonskom Brodu, ništa od ovog nisam vidjela. Sve jako krasno, prekrasno ste to pripremili. Evo, samo najljepše impresije za sada. Najviše instrumenti glazbeni i kak bi djeca rekla, sve super. Jako je zanimljivo, mislim da je dosta poučno, da djeca imaju dosta toga za vidjeti, a i mi odrasli i eto. Za onoga tko nije bio i ko je prvi put ovdje, mislim da je jako lijepo i poučno i eto. Budući da su se oni prvo javili u Hotel Art i poslali upit da žele ugostiteljske usluge, odnosno ručak, meni je odmah kao članu turističkog vijeća palo na pamet da bi trebalo iskoristiti evo tu prigodu i ljudima pokazati što sve u gradu imamo i osim dobrog obroka da možemo ponuditi i sastaviti jedan prekrasan izlet. Prema onome što su mi do sada rekli, oni su zaista zadovoljni, oduševljeni i mislim da ćemo evo u narednim mjesecima imati dosta gosti od učenika iz Našica. U međuvremenu gosti iz Našica, no i svi ostali posjetitelji uživat će u novim turističkim sadržajima. Najavljuju to iz turističke zajednice. Mi smo imali jedan sastanak s ministrom negdje u 7. mjesecu pred godišnje odmore, gdje nam je obećao pomoć u financiranju i projektne dokumentacije i izgradnje. Po njemu se to ne bi zvao muzej tambure, ali to će uvijek za nas biti muzej tambure. Mi ćemo mijenjati ime, ali znači da dobijemo jedan pravi prostor, to bi bio prostor nastavak, znači zapadnog kavalira, odnosno nastavak od galerije Ružić, gdje bi onda imali pravi prostor i gdje bi uz sve ove eksponate mogli održavati i radionice i na kraju krajeva seminare i sve ono što bi trebalo na kraju krajeva gdje će i djeca iz ja bih rekao, iz svijeta, ali iz Lijepe naše dolaziti učiti ove svira tamburu. Iako i oni o tamburi dosta znaju, učitelji iz Našica i Slavonskog Broda otišli su s novim saznanjima o ovom tradicijskom instrumentu te prepuni pozitivnih dojmova o gradu koji je jednom glazbalu prvi posvetio muzejski prostor. Lijepo smo se proveli i nadam se da ćemo još koji put doći, da ćete nas ovako lijepo gostiti.